88 Ode Prošlo vrijeme načinskih glagola 2 Modal verbernes datid 2 Moj se sin nije htio igrati s lutkom Min søn ville ikke leje med dukken moja kćerka nije htjela igrati nogomet. Min ville ikke Moja supruga nije htjela sa mnom igrati šah. Min kone ville ikke med maj. Moja se djeca nisu htjela šetati. Mine børn ville ikke gå en tur. Oni nisu htjeli pospremiti sobu. De ville ikke rydde op på værelset. Oni nisu htjeli ići u krevet. De ville ikke gå i seng. Nies mio jesti sladoled. Han måtte ikke spise en is. Nije smio jesti čokoladu. Han måtte ikke spise čokolade. Nije smio jesti bombone. Han måtte ikke spise bolcho. Smio, smjela sam nešto zaželjeti. Jeg ja je måtte ønske mig noget smjela sam si kupiti halinu. Jaj in kjole. Smio, smjela sam uzeti jednu pralinu. Jaj je mojte tage i stykke šokolade. Jesi li smio, smjela pušiti u zrakoplovu? Mojte du po flyet? Jesi li smio, Smiela piti pivo i bolnici. Måtte du drikke øl på sygehuset? Jesi li smio, smjela povesti psa i hotel? Måtte du tage hunden med på hotellet? Dietsasso za vrijeme praznika smjela dugo ostati vani. I ferien måtte børnene blive længe ude. Smjela su se dugo igrati u dvorištu. Ti mojte laje lenge i Smjela su dugo ostati budna. Ti mode plive lenge obe.